Poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo, zahvalio bi se i ujedno čestitao organizatoru ovog skupa. Nažalost, ove godine nisam mogao doći jer sam na putu i eto koristim ovu priliku da vam se obratim. Organizator, poglavito doktorica Divić, molila me da govorim o posljedicama post-covida i obnovi covid narativa, pa bih zapravo iskoristio priliku da kažem nekoliko riječi o dvije stvari o kojima nisam govorio, a koje su se u međuvremenu dogodile ili otkrile, a to je slučaj ovog Nobelovog komiteta i otkriće plazmida u cjepivima. Pandemija COVID-19 svakako je po meni jedan od najmanipulativnijih događaja u povijesti medicine. O tome se javno očituju mnogi znanstvenici i liječnici. Tako, na primjer, Russell Blaylock piše o službenim lažima vladinoj birokraciji, liječničkim udrugama i odborima, medijima te međunarodnim agencijama. Čitav taj period karakteriziraju napadi na medicinske stručnjake, uništavanje medicinskih karijera među liječnicima koji odbijaju sudjelovati u, doslovno rečeno, ubijanju svojih pacijenata i masovnu regulaciju zdravstvene skrbi koju vode nekvalificirani pojedinci s ogromnim bogatstvom, moći i utjecajem. Nikada se nije testiralo učinak na dugačak popis medicinskih stanja poput dijabetesa, srčane bolesti, ateroskleroze, neurodegenerativnih bolesti, poremećaja iz autističnog spektra i šizofrenije, dugoročne imunološke funkcije, vertikalnog prijenosa poremećaja, raka, autoimunih poremećaja itd. Živimo u razdoblju drastičnih promjena u našoj kulturi, ekonomskom i političkom sustavu. Rečeno nam je da nikada nećemo vratiti se u normalu, pod navodnicima normalu, naravno, i da je osmišljeno veliko resetiranje kako bi se stvorio novi svjetski poredak. Autori ovog utopijskog razmišljanja s ponosom tvrde da je ova kriza pandemije način da uvedu novi svijet. Učinci ovog razorni su bili i za medicinsku struku, za medicinsku skrb, poglavito zapadnog svijeta. Došlo je do erozije tradicionalne medicinske skrbi, a sustav je postao sve više birokratiziran i pod navodnicima reguliran. Pandemija je transformirala naš zdravstveni sustav preko noći. Jedna od ogromnih kontroverzi vezana je i uz ovogodišnju Nobelovu nagradu za medicinu i fiziologiju i želio bih se malo osvrnuti na to. Naime, ne ulazeći u razloge ovoj nepromišljenoj, po meni ishitrenoj i isforsiranoj odluci, ukazao bih na neke reakcije znanstvenika koji itekako poznaju ovu problematiku. Sama izjava Nobelova komiteta obiluje netočnostima. Znanstvena je literatura preplavljena suprotnim dokazima od onog što Nobelov komitet piše u obrazloženju dodjele nagrade. U svom članku 3 puta hura za ubojstvo, objavljenom 9. listopada 23. godine, ove godine, dakle, Llewellyn Rockwell također spominje kako se neovisni autor tekstova na temu covida i pripadajućih cjepiva, Igor Čudov, pita je li razvoj covid cjepiva nešto što treba poštovati? Zapravo, ovaj đavolski pseudolijek nanio je nepopravljivu štetu životima i zdravlju milijuna ljudi diljem svijeta. Nobelov odbor i naslijeđene medijske organizacije slavile su cjepiva protiv COVID-19. Kad kažem cjepiva, onda mislim na takozvana cjepiva, a to nisu cjepiva. Slavili su, dakle, jer su spasila navodno milijune života. Matematički model na temelju kojeg je Nobelov komitet dao izjavu objavljen je u časopisu The Lancet Infectious Diseases i duboko je pogrešan, a rezultirajuća karakterizacija COVID-19 cjepiva mora biti nevažeća.
Nije na odmet spomenuti da su taj rad financirali Svjetska zdravstvena organizacija, Gavi, Vaccine Alliance, zaklada Bill Melinda Gates, među ostalima. Dakle, istraživači Denis Rancourt i Joseph Hickey izračunali su i grafički prikazali stope smrtnosti koje bi se dogodilo bez cjepiva, kako su predvidjeli autori ove studije Watson i suradnici u Lancetu i usporedili te projekcije sa stvarnim stopama smrtnosti od svih uzroka. Dužnosnici javnog zdravstva stalno ponavljaju cjepivo je sigurno i učinkovito. Izravna analiza vlastitog broja potpuno je u suprotnosti s njihovim stavom. Isto tako mainstream tisak, političari, korporacije i slavne osobe svestrano pokušavaju uvjeriti javnost da je cjepivo a. neophodno i b. čudo, kad bi samo neodlučni ljudi slijedili znanost i vidjeli svjetlo. To smo dakle mi koji nismo cijepljeni. Očigledno ovi rezultati potvrđuju slučaj da eksperimentalna cjepiva ubijaju ljude, piše Matthew Crawford. U najmanju ruku ovo je još jedan zapravo dramatičan sigurnosni signal koji bi trebao potaknuti vlasti kojima je stalo do našeg zdravlja da dođu za stol radi rasprave o tome kako pročistiti podatke koji se analiziraju. Ovo mi se čini jedan od vrlo važnih argumenata. Pročistiti podatke koji se analiziraju. Jer mi danas imamo potpunu kontaminaciju podataka. U međuvremenu čini se da zdravstvene vlasti i dalje nemaju problema s nedostatkom izvješća o riziku ili analize rizika i koristi koju je izvršio bilo koji proizvođač cjepiva ili bilo tko drugi. Ovo mi se čini kao jedan od najgorih znakova u mom životu da su korporacije preuzele vlast na gotovo potpunoj razini. Prijevara se više ne može kriti, znanstvena literatura preplavljena je unatoč još uvijek ekstremnoj cenzuri, suprotnim dokazima od onoga što Nobelov komitet piše. U svom, dakle, obrazloženju. Dovoljno je pogledati samo ovaj link pod naslovom Lijek za COVID-19 ili trajno cijepljenje, gdje je prikazano 30 jeftinih učinaka tretmana ili beskrajne neučinkovite nesigurne injekcije. Dakle, znanstveni dokaz pandemije sa 2000 recenziranih objavljenih znanstvenih radova. Cirkus, dakle, sa covidom napravio je silne štete čovječanstvu. Osim što su milijuni ljudi platili svojim životom ili fizičkim onesposobljavanjima, poljuljana je vjera u cjepiva općenito, u znanost, u medicinu. Jedna od znanstvenih svetinja, a to je Nobelova nagrada, podlegla je ovoj korupciji i prijevari. Da su malo bolje pogledali kako neki proizvođači cjepiva zaobilaze stroge regulatorne postupke koji inače vrijede za lijekove, ne bi u obrazloženju tvrdili kako je Nobelova nagrada put ka eliminaciji opreza prilikom cijepljenja, engleski hesitance. Međutim, bolji poznavatelji nisu iznenađeni ovim potezom Nobelova komiteta. Dovoljno je da otvorite Google pretražitelj pod pojmom Nobelove kontroverze, pa ćete dobiti dojam o problemima vezanim uz tu nagradu. Dakle, od činjenice da su neki kriminalci, teroristi, sumnjivi znanstvenici nagrađivani, čak je navodno i Hitler bio nominiran, od izbjegavanja dodjele nagrade zaslužnima, spominju se dakle primjeri žena koje su zaslužne za otkrića, a nagradu su dobili samo muški suradnici, od porijekla i narodnosti itd. U jednom se prilogu čak spominje i štetan utjecaj Nobelovih nagrada na znanost općenito. To osobito vrijedi za područje fizike, ali i za druga. Valjalo bi provjeriti podatak da je Pfizer navodni donator Nobelovu komitetu. Ja taj podatak nisam provjerio. Takozvane filantropske organizacije i Big Pharma ušle su u sve pore našeg života crpeći nas poput pijavica. Dakle, dovoljno je spomenuti Ujedinjene nacije, Svjetsku zdravstvenu, CDC, FDA i tako dalje. Čitav je svijet, dakle, premrežen ovom koruptivnom mrežom, a sada
Tome slobodno možemo dodati i Nobelov komitet, kojeg naravno cijelo vrijeme promovira tko drugi nego mainstream mediji. Osvrnuo bi se na još jedan gotovo nevjerojatan podatak o kojem nismo ništa znali, niti nas je proizvođač obavijestio. Radi se dakle o prisutnosti plazmida u takozvanom cjepivu. Što je zapravo plazmid? To je mala ekstra kromosomalna DNA, molekula unutar stanice, fizički odvojena od kromosomalne DNA i može se neovisno replicirati. Najčešće se nalazi kao mala cirkularna dvostruka DNA u bakterijama. U prirodi plazmidi obično nose gene koji pomažu opstanku organizma ili selektivno nastanku, na primjer, antibiotske rezistencije. Dakle, plazmidi obično sadrže dodatne gene koji mogu biti uspješni u određenim situacijama. Umjetni plazmidi široko se koriste kao vektori u molekularnom kloniranju, služeći replikaciji rekombinantne DNA unutar organizma. Vodeći stručnjaci iz područja raspravljali su na sastanku nazvanom Plasmid Gate i zaključili da se injekcije COVID-a moraju odmah prekinuti i da se mora provesti javna istraga. Kevin McKernan je u travnju 2023. dakle ove godine objavio šokantnu vijest o svom otkriću prisutnosti značajne kontaminacije DNK plazmidima u bočicama cjepiva protiv COVID-19 koje proizvode Pfizer i Moderna. Sekvencirao je nukleinsku kiselinu u bočicama Moderne i Pfizera i otkrio da je čak 35% DNK iz bakterijskih plazmida. Ovaj, dakle, nalaz u međuvremenu potvrđen od strane raznih drugih laboratorija, SAD, Japan, Francuska, Njemačka, s nedavnom studijom koja je otkrila DNK u sve 24 testirane bočice takozvanog cjepiva. Na tom skupu je Jancy Lindsay identificirala različite načine na koje injekcije mogu izazvati rak, uključujući ulogu lipidnih nanočestica, promotora SV40, pa čak i proteina šiljaka. Dakle, kontaminacija DNK igrala bi značajnu ulogu u većini ovih mehanizama. Aleksandra Henrion Code govori o načinima na koje možemo biti izloženi stranoj DNK, što se već neko vrijeme zna o cirkulirajućoj DNK i može li kontaminacija DNK reprogramirati naše gene i uzrokovati rak. Postoje najmanje 5 načina na koje kontaminirana DNK može ući u netaknutu jezgru. Što se tiče cjepiva, dakle na bazi adenovirusa, već dugo je poznato da adenovirusi mogu omogućiti integraciju DNK u naše stanice, dakle vektorske injekcije adenovirusa poput onih koje proizvodi AstraZeneca također treba preispitati u kontekstu strane DNK koja se integrira u našu. Tu su i drugi kofaktori, nije samo ovo, dakle zračenje, lijekovi koji omogućuju integraciju, sve to treba testirati prije nego što se injekcije protiv COVID-a stave na tržište, ali nažalost to nije učinjeno. Byron Bridle objasnio je na tom skupu da je kontaminacija DNK u injekcijama znak da nisu pravilno proizvedene. Peter McCullough identificirao je 4 domene štetnih događaja, utjecaj na kardiovaskularni sistem, neurološke, imunološke i na one koje može najizravnije utjecati, dakle kontaminacija DNK, to je onkogeneza, pojava raka. Dr. Rose objasnio je da dok su klinička ispitivanja COVID injekcija koristila proces temeljen na PCR-u za proizvodnju messenger RNA, ova metoda nije bila prikladna za masovnu proizvodnju, bio je potreban potpuno drugačiji pristup kako bi se proizvele milijarde injekcija messenger RNA koje su bile predstavljene javnosti i upotrebljeni su dakle plazmidi. U ovom slučaju proces je koristio bakteriju Escherichia coli za proizvodnju DNA plazmida, dakle kružne dvolančane DNA,
koji su za uzvrat proizvedli messenger RNA ili bolje reći mod RNA jer je ona modificirana za pseudouridinem, čini mi se. Nažalost, DNK nije na zadovoljavajući način uklonjena nakon proizvodnje, što je rezultiralo visokom razinom kontaminacije. Proizvođači, dakle, nisu iznijeli u javnost činjenicu da su korištene različite metode proizvodnje koje su povezane s različitim rizicima. Posljedično, ne može postojati mogućnost informiranog pristanka. Dakle, na temelju ovoga zaključeno je da treba prvo, dakle, trenutno zaustaviti injekcije, da treba provesti javnu istragu regulatornih tijela, da treba testirati javnost na cirkulirajući spike protein i genomsku integraciju, da treba započeti liječenje i kompenzaciju žrtava, sprovesti, dakle, temeljitu istragu i gonjenje, edukaciju zdravstvenih djelatnika i javnosti. Meni se to čini možda jedan od najvažnijih faktora. Nisu svi liječnici korumpirani, nisu svi liječnici krivi za ovo što se događa. Kriva je to što oni nemaju dovoljnu edukaciju iz područja koje je donedavno bilo strano i većini biologa. I napokon treba rehabilitirati cenzurirane eksperte. Hvala vam lijepo na pažnji.